zvučno i sa stilom eurobajkeri predvođeni livanjskim vukovima nakratko su prodrmali Livno. Prije svega velikim srcem i humanošću vole kazati, a tek onda ovim limenim ljubimcima. Riječ je o humanitarnoj akciji udruženja Biker Brumihilfe iz Njemačke u suradnji sa eurobajkerima iz Hrvatske i BiH, koji već nekoliko godina pomažu zemljama u regiji. Glavni krivac ove bajkersko-humanitarne priče prisjeća se kako je krenulo ovo neobično putovanje. Prvi puta 2007. i onda u 2008. prijatelji iz Slavonskog Broda postali su dio ove motogrupe. I tako smo postali prijatelji, obzirom da postoji povezanost između hrvatskih eurobajkera i motokluba iz Žepča, Vukova iz Livna i Medvjeda iz Kumanova, i ti klubovi su postali dio zajednice. Počeli smo zajedno razmišljati što se događa u vašoj bolnici i kako pomoći. Ove godine sam ja izrazio želju na neki način da te ljude koji su imali ove godine planirano, znači Žepče, u stvari Nova Gradiška, Žepče, Livno, Rijeka, znači isto će u Rijeci to raditi. Ja sam izrazio želju, pošto se put na neki način poklapa, ja sam izrazio želju da mi te ljude počastimo. I prošle godine smo to napravili, ali želim i ove godine na neki način jednu malu zahvalu da im danim samim spominjanjem tim. Oni su odlučili da ne jedan dio opet nekih stvari koje su možda potrebite na neki način. To je njihova želja da, eto, na naš poziv, da i mi ugostimo ovdje, da i počastimo na neki način. Oni su ipak i ove godine odvojili nešto za nas. Sa partnerom i prijateljem iz svoje tvrtke prikupljali smo robu što je Biker Brumihilfe organizirao i prikupljao u Njemačkoj. Sve smo dovezli u prijateljevo skladište i utovarili u kamion. Na put sam krenuo kao sedmi vozač u sklopu ovog konvoja. Prilikom obilaska županijske bolnice u Livnu uvjerili su se kako je donacija ovoj ustanovi od prije dvije godine uvelike pomogla. Ovaj Albanac s Kosova, trenutno nastanjen u Švicarskoj, jedan je od onih koji su tada prvi puta posjetili Livno. Kad sam tu bio, poznao sam ovih Vukova, stvarno bomba momci, mogu kažem slobodno. I stvarno je bilo divno da smo te stvari donesli i sami istovarili. To je nešto prelepo, ne može da se piše. Tada je bila na vrlo nošom stanju. Znači, odmah došlo mi na pamet one stare, bivše jugoslavijske bolnice i ono, bilo jeste stvarno tužno. Kad sam sad ulazio u ovoj bolnici, vidio da je evropski. Krenuli s jednu kiruršku lampu i nekoliko paleta, uglavnom posteljine i ove neki način opreme, odnosno koja treba za operacione sale. Ono što je bitno da i dalje ostane jedan kontinuitet, da će on nas pratiti dalje i mi očekujemo, evo i dogodne će se priključiti ovoga u nekoj pomoći, pogotovo što mi sada radimo nove operacione sale i mislim da će sada i oprema biti tipska, namjenska, ali evo, živi bili pa vidjeli. Sve ukazuje na to kako će ponovno doći, jer prijateljstvo između ovih dobrih ljudi razbija sve predrasude o bajkerskom načinu života i granicama koje ih razdvajaju. Nije sve u tome što neko vidi sa strane, vidići i gledajući čupove i ne znam kakve. Ova ekipa koju ja poznajem, to je jako dobra ekipa, imaju veliko srce, odrađuju ove stvari. Pogledajte jednu stvar, šta je njima potrebno da oduzmu svojih 15 dana vremena ili koliko su već tu da bi ih dovezli neku pomoć, da bi pratili ovu pomoć. Mislim, neko bi to rekao, šta budale, sjedim kući, boli me briga. Ali da nije tih ljudi, vjerojatno bi imali manje. I earned my money for studying. Sakupljao sam novac za studij, vozeći kamion i radeći u bolnici, jer sam u to vrijeme bio profesionalni vozač kamiona. To je bilo podloga za stvari koje su slijedile. S druge strane, vozim motor već 35 godina i to se može spojiti i to vrlo lako. U mom životu sam pokušao pokrenuti još par akcija koje su završile samo na nekim riječima. A kod ovoga čovjeka to je uvijek, ako se nešto dogovorimo i ako kaže nešto da može, onda to i napravi. Zato sam ponosan što njega imam kao prijatelja, ne samo njega, nego večeras imamo 28 vozača i ostalo imamo nekih sigurno 50-ak još bajkera koji prate to sve, koji su nam jedna velika podrška. Ponosan sam na Vukove, ponosan sam što sam dio toga, što sam ja jedan Vuk. Pravi istinski bajkeri, poručuju ovi ljudi, uvijek su spremni na humanitarni rad i zato im nije potrebna nikakva nagrada.
Nakon Livna ponosno su sjeli na svoje ljubimce i zagazili dalje, put Hrvatske u Rijeku, prodrmati jednako jako i vučno kao i u Livnu.